Protekli tjedan u našoj županiji ponudio je sliku političkih previranja, mogućih afera, sumnjivih javnih nabava, šutnja onih koji bi trebali progovoriti, ali i onaj ljepši odraz života svakodnevice koji je još jednom pokazao vrijednost tradicije i vrijednih pojedinaca. Nevjerojatan, ali ipak očekivani politički scenarij odigrao se u Novoj Gradiški. Nakon ponovljenih izbora Vinko Grgić potvrdio je pobjedu i ušao u gradonačelnički ured. No već idućeg dana podnio je neopozivu ostavku zbog novog USKOK-ovog zahtjeva za istražni zatvor u slučaju istrage kojom se sumnjiči za korupciju. I dok je, davši ostavku unatoč podrški birača, najavio i trajni odlazak iz politike, Novogradišćani su se u kratkom razdoblju našli pred trećim izborima. Koga će birati ovisit će o ponudi, a zanadati se da će izbora kvalitetnog imati. Istovremeno u Slavonskom Brodu otvorenje terena za odbojko na pijesku prijeti prerasti u aferu tešku više od 200.000 eura. Podaci iz EON-a bude sumnju da su nabavka kvarcnog pijeska za rekreativnu odbojku i gradnja terena namjerno cjepkane na manje cjeline kako bi se izbjegao otvoreni postupak javne nabave. Gradska uprava na sve upite novinara za pojašnjenjem cijelog postupka za sada odgovara administrativnom šutnjom. Dok politika rješava svoje probleme, ispaštaju oni najranjiviji. Nova Gradiška već godinu dana nema stalnog pedijatra, pa se sustav oslanja na dežurstva i zamjene. Oporba upozorava da roditelji nemaju sigurnost kontinuirane skrbi, te da preventive gotovo da i nema. Odgovor na pitanje što grad poduzima kako bi privukao stručnjake, javnost još uvijek čeka. Da stvar bude gora, tjedan su obilježile izvanredne situacije. Olujni vjetar čupao je stabla te odnio krov bolničke mrtvačnice u Novoj Gradiški, a zahvaljujući brzoj reakciji vatrogasaca štete su brzo sanirane. Građani su se tijekom proteklog tjedna suočili i s bezobzirnim telefonskim prevarantima koji su, glumeći hitne medicinske slučajeve članova obitelji, pokušavali iznuditi novac. Policija je pozvala na oprez. Ipak da tjedan ne završi u potpunom sivilu, pobrinuli su se sami građani. Tisuće hodočasnika na tradicionalnom kirvaju čast Svetog Antuna Padovanskog i manifestacija Brodsko kolo ove godine u znaku sjećanja na Josipa Perčevića dokazali su da slavonsko gostoljublje i tradicija itekako žive i vješto pariraju izazovima modernog života. Kraj proteklog tjedna obilježila je i vijest namijenjena mladima. Objavljeni su natječaji za upis u srednje škole sa čak 1408 mjesta s fokusom na strukovna zanimanja. Veliki infrastrukturni iskorak donosi projekt izgradnje 7,19 km kanalizacijske mreže u Brodskom Vinogorju i Brodskom Varošu. Ovaj kapitalni projekt vrijedan 4,66 milijuna eura i sufinanciran iz EU fondova osigurat će javnu odvodnju za više od 1100 stanovnika do kraja ove godine. Na kraju, protekli tjedan jasno je još jednom pokazao. Dok nas institucije i politički inženjering koče, stvarni život naprijed guraju mali, vrijedni ljudi koji se, unatoč politici i nimalo zavidnoj socioekonomskoj situaciji današnjice, trude svakodnevno boriti za dostojanstveniju sadašnjicu i svjetliju budućnost.